Slušajte podcast duhovna misao hrvatskoga radija svaki dan. Duhovna misao urednica je Blaženka Jančić. Srdačan pozdrav slušateljima Hrvatskog radija. Ja sam Daniel Berković. Većina vjernika i onima koji to nisu, dobro je poznat Isusov nalog ljubi bližnjega svojega kao samoga sebe. Manje je poznato da ovu zapovjed Isus zapravo citira iz Staroga zavjeta, tog dijela Biblije koji još mnogi drže tek kao nemilosrdno zakonodavno naredbodavnim štivom. A zašto onda biblijski psalmista uz mnoge starozavjetne biblijske likove vapi Smiluj mi se, Bože, po milosrđu svome, po velikom smilovanju izbriši moje bezakonje. Da kako mnoge biblijske zapovjede započinju sa onim ne ili nemoj, kao ne kradi, ne ubi, ne iskorišću svoga bližnjega, ne kleveći, ili ono nemoj, nemoj lagati, nemoj varati. Namesto ovih ne i nemoj, Isusov je nauk afirmativan, i drugačije pristupa, on daje pozitivni poticaj. Umjesto zapovjedi zabrane, ne mrzi svoga brata u svom srcu, Isus veli, ljubi bližnjega, jer onaj je, tko te voli, taj te neće mrziti. Umjesto nemoj lagati, Isusov bi nalog bio, govori istinu. Namjesto nemoj varati, bolje ono afirmativno, budi pošten. Jesmo li se ponekad priupitali o ovom Isusovu nalogu ljubi bližnjega kao samoga sebe, što bi to imalo značiti kao samoga sebe? Jer ljubiti samoga sebe neodoljivo podsjeća na sebe ljublje, samodopadnost, sebičnost. Farizeji i farizejska sljedba Isusovih vremena potvrdili su koliko su ovi voljeli sami sebe, ali ne i bližnje. Zato nam danas pojam farizej što je bila vjerska sljedba, zapravo znači licemjer. Nažalost, ova vjerska sljedba Isusovih vremena nije izumrla. Farizeja i u nas danas ne nedostaje. Neki od njih kleveću, neki kradu, neki mrze, neki ne podnose bližnjega svoga, ali svoje vjersko-religijsko-crkvene obveze uredno i licemjerno obdržavaju i izvršavaju, ali nauk Isusov ne. Dakle, kako ću voljeti drugoga i drugačijega ako sam sa sobom nisam zadovoljan, ako sam sebe ne podnosim, ako sebe ne volim, kako ću onda voljeti bližnjega? Ako nisam u miru sam sa sobom, teško mogu biti u miru s bližnjima ili čak ih voljeti. Ukoliko sam nesretan sam sa sobom, iz bilo kojeg razloga, bit ću nezadovoljan sa svojom okolinom i sa svojim bližnjima to moje nezadovoljstvo sa samim sobom može biti pandemijske naravi, pa će se širiti i na druge. Ogroman dio nepodnošljivosti, pa čak i mnogih tragedija, proisit će upravo iz nepodnošenja sebe samoga, nezadovoljstva sa samim sobom. Ako sam izmiren s Bogom, ako sam u miru s Bogom, kakav god da jesam i ako prihvaćam ono Isusovo mir vam svoj dajem ili ono Isusovo također idi u miru, tada mogu početi biti u stanju voljeti i bližnjega kao samoga sebe.